Ja sam Ivica Backo, selo Potnjani. Inače imam svoj OPG i bavim se ratarstvom i stočarstvom. Trenutno imam 60 bravaca, od koje ne smijem zaklati ni jednoga. Problem je ove županije, odnosno ove općine. Pola općine smije klati, a pola općine ne smije klati. I mi se protiv toga prosvjedujemo. Znači, mi svoje svinje zdrave ne smijemo zaklati. Izravno i najteži problem je klanje svinja koje je sad trenutno zabranjeno, a trenutno se treba je klati svinje jer je takav doba godine. Tako da, ne znam šta bi vam rekao. Dok to ne ostvarimo, kući ne idemo.